Na početku ove priče saznajemo da je 5 milijardi ljudi umrlo zbog nepoznatog virusa, zato su ljudi morali pobjeći s površine zemlje i nastaviti živjeti u podzemlju. Životinje su opet preuzele vladavinu nad površinom zemlje jer virus na njih ne djeluje. U podzemnom zatvoru živi James Cole, njemu je teško, no jednog dana znanstvenici ga izvlače iz ćelije i dovode pred sebe. Kažu mu da su izmislili način kako da njega vrate u prošlost, u 1996. godinu. Ako uspješno izvrši zadatak, bit će mu oproštena kazna, a to će biti veliki korak prema spasu čovječanstva. Dakle, Coleov zadatak je da se vrati u 1996. godinu, tamo pronađe izvorni virus i vrati se s njim u sadašnjost kako bi znanstvenici mogli istraživati i najzad izliječiti ljude. Cole se složi s tim uvjetima i znanstvenici ga šalju u prošlost, no problem je u tome što nije poslan u 96. već je završio u Baltimoru u travnju 90. Cole je po dolasku uhvaćen i smješten u ludnicu, tu ga dolazi upoznati doktorica Catherine koja ga ispituje o njegovim čudnim riječima i njegovom čudnom ponašanju. Napokon, Cole je nakon nekog vremena izveden pred tim liječnika u ludari, među tim doktorima i doktorica Catherine. Cole govori doktorima da se 96. godine na zemlji pojavio virus od kojeg je u idući godinu dana umrlo 99% populacije, a preostalih 1% se povuklo pod zemlju gdje i sada žive. Naravno, doktori Cole smatraju ludim i pitaju ga onako iz fore, jesi li ti došao možda spasiti svijet? A Cole im odvrati, svijet je već propao, nitko ga ne može spasiti. Ja sam došao kako bi pokupio onaj izvorni virus, odnio ga u svoje vrijeme kako bi ga znanstvenici tehnologiju mogli ispitati i naći način kako da liječe ljude u našem vremenu. Cole nadalje im kaže, imam broj telefona koji mogu nazvati i s kojim ću stupiti u kontakt sa znanstvenicima iz mog vremena. Naravno, doktori ga i dalje smatraju ludim i ne vjeruju u njegove riječi, ali s forem dopuste da uzme telefon i nazove broj. No, njegovi suvremenici su to postavili u 96. a on zove iz 90. pa je dobio nekakvu ženu sa djecom. Doktori su dobili potvrdu da je Cole lud ko šiba i vraćaju ga u njegovu sobu. Tu poznaje Jeffrija, još jednog luđaka koji je sin poprilično bogate osobe. Cole napokon odvede u njegovu sobu u ludari, ali on nestane jer je otišao u svoje vrijeme. Tu, u 2035. Cole puštaju snimku na kojoj djevojka govori da je vojska 12 majmuna izvršila svoj zadatak. Nakon toga mu znanstvenici pokazuju nekakve slike i pitaju ga je li vidio neke od tih osoba na slikama. Cole upozori znanstvenike da su ga poslali u Baltimoru 1990. umjesto 1996. i zato nije mogao izvršiti svoj zadatak, ali vidio je jednu od osoba, vidio je Jeffrija u ludari. Zbog toga Cole dobija drugu priliku, ponovo ga stavljaju štroj za putovanje kroz vrijeme i šalju natrag. No, ovaj put dospije u vrijeme Prvog svjetskog rata, u 1914. godinu. Gleda oko sebe, ništa mu nije jasno i pogađa ga metak. On zatvara oči od bolova i ponovo se budi u Baltimoru u studenom 1996. godine. U ovoj godini, 1996. doktorica Catherine, koju je Cole upoznao u 90. je sad vrlo popularna, drži predavanja, daje autograme. I doktor radi, jedan čovjek koji govori da je zemlja postala prenapučena zbog ljudi i da bi ljudi na zemlji trebali nestati i ostati samo životinje. Dok ona odlazi kući, u auto je dočekuje Cole. Otima je i tjera je da s njim ide do grada, jer tamo se pojavio virus. Doktorica skuži da se zapravo radi o istoj osobi koja je nestala iz mentalne bolnice prije 6 godina, a Cole joj kaže, nisam lud, samo putujem kroz vrijeme. Ona mu naravno ne vjeruje ni riječi i tako vozeći se oni stižu u grad, gdje Cole vidi plakat 12 majmuna. On shvaća da je vojska 12 majmuna počela svoje djelovanje i da će se virus po zemlji proširiti za manje od mjesec dana. Ugleda lice svinje ispred trgovine, to je isti znak koji je vidio u 2035. godini, ulazi unutra, zatiče troje ljudi i pita ih gdje je vaš vođa. Ljudi zaprave ludi kao koji naš vođa, no kad Cole, iznerviran, izvadi pištolj, uperi ih u njih, oni otkriju da im je vođa Jeffrey, to je isti onaj luđak kojeg je Cole upoznao prije 6 godina u ludari. Jeffrijev otac se bavi virusima, pa Cole skupa s doktoricom Catherine odlazi kod Jeffrijevog oca, s koji je usput rečeno poprilično bogat, a u nozi mu je još uvijek metak iz Prvog svjetskog rata. Doktorica to vidi, te se ponudi da ga izliječi i iz noge mu izvuče metak iz Prvog svjetskog rata i zavije ga. Za to vrijeme stigli su do kuće Jeffrijevog oca. Jeffrey je dobio poruku da je njegov stari prijatelj tu. No Jeffrey odbija prepoznati Cole-a, no kad mu Cole kaže da je tu zbog 12 majmuna, ovaj ga odvede u sobu i napadne. Cole mu kaže, ne zanima me što ćeš učiniti, gdje ćeš raširiti virus, samo mi reci kakav je to virus da ga moji u 2035. mogu liječiti.
Jeffrey, naravno, sve negira, pravi se lud, a nema pojma ni o čemu, i usput napada Cola, te se njih dvojica počinju tući. Privučeni bukom, stižu Jeffreyevi prijatelji iz kuće, napadaju Cola, Cole se uspjeva otarasiti i bježi iz kuće. Trčeći kao lud, stiže na otvoreni prostor u šumu i otvara gepek svog auta u kojem drže doktoricu Katherine zarobljenu. Ona iskače, bijesna ko furija, udara ga i govore, jesi ti normalan? A kad ga vidi ozlijeđenog, zapita se, jesi se tuko s nekim? On joj kaže da će svijet uskoro biti uništen i da će 99% ljudi umrijeti, a on samo želi živjeti vani, u slobodi, na svježem zraku i suncu. U tom trenutku ugledaju svjetla i začuju policijske sirena. Katherine ode do svog auta zatrubi kako bi pozvala policiju, no Cole je otišao u neku baru, a kad se Katherine okrenula, nije ga bilo, nestao je, isto kao u 90. kad je nestao iz Ludare. Vraćen je u svoju 2035. godinu. U 1996. Katherine saznaje da je meta koja je izvadila iz Coleove noge nije iz sadašnjeg vremena, nego iz vremena Prvog svjetskog rata. Ona je šokirana i počinje pregledavati stare slike i kad ugleda Cola na fotografijama iz Prvog svjetskog rata, postane uvjerena da je sve što je on govorio istina i da je on zapravo putnik kroz vrijeme. Uvjerena je da je istina sve što je Cole rekao o virusu, zato zove Jeffreyevog oca da mu kaže da će njegov sin raširiti smrtonosni virus po svijetu. Sigurna je da će njegov sin, Jeffrey, uništiti svijet, no Jeffreyev otac kaže da je virus na sigurnom mjestu i da njegov sin nikako ne može doći do njega. Cole je iz 2035. opet vraćen u 1996. gdje on susreće Katherine. Želi se predati policiji, no to je samo posljedica njegovog mozga koji je pogođen zbog čestog putovanja kroz vrijeme. Katherine ga odvrća od njegovog nauma da se preda policiji i govori mu da zna da nije lud i da je sve što je prije govorio istina. Odlazi s njim u neku sobu, smiruje ga i pita ga za onaj broj koji treba nazvati da razgovara sa znanstvenicima iz 2035. godine. Cole joj kaže da se ne želi vraćati u 2035. godinu jer ne želi živjeti pod zemljom, želi provesti život pod vedrim nebom na svježem zraku. Ali se sjeti od telefonskog broja, Katherine uzima telefonski broj i zove ga. Nakon nekog vremena vraća se sva sretna i govori na tom broju nema nikakvih znanstvenika, tu je samo kemijska čistionica. Pa vjerovatno vojska, 12 majmuna kako se zove, nije uspjela izvršiti svoj zadatak. Cole je zatim zapita je li možda razgovor s njihove strane završio s čestitkom za Božić. I oboje ostanu šokirani jer su znanstvenici u 2035. poruku završili točno tim riječima. Sada su njih dvoje sigurni da je virus već prisutan, da će se proširiti svijetom i da ga ništa ne može zaustaviti. Cole odluči da se neće vraćati u 2035. već da će vrijeme koje mu je ostalo proživjeti pod vedrim nebom u 96. Zato on i Katherine izvade čip koji su mu znanstvenici stavili kako bi ga mogli pratiti. Bio je ispod njegovog zuba. Cole nikad nije vidio more, pa si Katherine ponudi da ga odvede da vidi more, no kako ih traži policija, oni moraju promijeniti svoj izgled. Kad Katherine stavi periku i pojavi se pred Colom u novom izdanju, on kaže da je ona žena koju je on oduvijek sanjao i da ju je često viđao u svojim snovima. A njoj se učini da Cola odnekud poznaje od prije. Idućeg jutra oni kreću na more, sjedaju u taksi i dok se voze prema aerodromu, vozačica taksija im govori da je nekakva vojska 12 majmuna oslobodila sve životinje iz zoološkog vrta i da je zato kaos u cijelom gradu. Nakon što to čuju, odmah je laknuo Katherine i Joe. Jer izgleda vojska 12 majmuna nema u planu proširiti virus, već samo žele osloboditi životinje. Stižu na aerodrom, uzimaju karte, a Cole se javlja u 2035. da im kaže najnovija saznanja. Nakon poziva do Cola stiže drugi vremenski putnik iz 2035. daje Colu pištolj i kaže mu završi misiju ili ćemo mi morati ubiti Katherine. Za to vrijeme Katherine slučajno susretne čovjeka koji je nekad davno, dok je davala autograme, došao uzeti autogram i rekao da ljudi ne zaslužuju živjeti na ovoj zemlji. A ona u tom trenu shvati da taj čovjek radi s Jeffreyevim ocem i da ima pristup virusima i da bi on mogao biti taj koji će proširiti virus. Odmah kreće u paničnu potragu za tim liječnikom, zove i Cola za sobom, oni ga pokušavaju naći, viču za njim, no liječnik s virusom je otišao daleko naprijed. Oni viču da nosi opasan virus, no policija koja već otprije progoni Cola, dolazi i dok se Cole probija kroz sigurnosna vrata, policija puca na njega i ubija ga. Cole, pogođen, pada na zemlju, a Katherine trči u panici prema njemu. To je isti onaj prizor koji je Cole mnogo puta vidio u svojim snovima. Katherine nakon toga primiti dečaka koji stoji sa strane i gleda. To je zapravo Cole,
koji zapravo živi u 1996. godini, to je njegovo pravo vrijeme. A drugi Cole je tu, onaj iz 2035. koji je doputovao kroz vrijeme. Catherine prepoznaje Coleov izgled iz djetinjstva. Za to vrijeme, onaj doktor s virusom koji je pobjegao, ulazi u avion, planira otputovati u veće gradove kako bi proširio virus. Ali ko je to kraj njega? To je znanstvenica iz 2035. godine koja se vratila u 96. kako bi prikupila što više moguće podataka o virusu. Ona u razgovoru prikuplja podatke i šalje ih u 2035. kako bi znanstvenici mogli proučavati virus i naposljetku ga izliječiti. E sad se vjerovatno pitate zašto ona nije ubila ili spriječila tog doktora da raširi virus. Nije to učinila jer bi u tom slučaju cijela vremenska crta bila poremećena, ne bi postojali ljudi u 2035. koji žive pod zemljom i ne bi se vraćali u prošlost i došlo bi do totalnog kuršlusa. Zbog toga ona samo prikuplja podatke o virusu kako bi ljudi mogli napraviti lijek da ljudi u 2035. godini mogu živjeti pod vedrim nebom. Tu završava ovaj uzbudljivi thriller.